Kupnja rabljenog automobila je uvijek rizična stvar. Postoji niz znakova kako prepoznati pravo stanje stvari, a naravno najobjektivnije je brojač kilometara. Kako ćete znati stanje kilometraže bilo kojeg automobila koji ima hrvatske tablice? Vrlo jednostavno, na bilo kojoj stanici za tehnički pregled u Hrvatskoj. Sve stanice za tehnički pregled u Hrvatskoj umrežene su u jedinstveni sustav nadzora kilometara svakog automobila. Sustav funkcionira na način da vlasnik vozila može sa svojom prometnom dozvolom doći u stanicu za tehnički pregled i zatražiti takozvanu potvrdu o kilometraži, gdje mu se onda za otprilike 25 kuna ispisuje popis svih kilometraža ikad zapisanih na tehničkim pregledima. Upravo tako. Uzmete prometnu i osobnu i kroz par minuta dobijete kompletnu istinu koja seže od 2006. godine do danas. Na ovaj način možete vrlo brzo utvrditi istinu o bilo kojem automobilu registriranom u Hrvatskoj. Osim vlasnika vozila može doći i bilo tko sa original prometnom dozvolom vozila za koje traži popis kilometara i sa svojom osobnom iskaznicom također može izvaditi isti dokument. Sustav funkcionira na način da se kod svakog tehničkog pregleda zapisuje stanje putomjera i kroz povijest vozila, kako je vozilo išlo na tehničke preglede u Republici Hrvatskoj, se taj popis održava. Mogućnost manipulacije je nemoguća. Jednom unešena kilometraža ne može se mijenjati. Osim ako je došlo do očigledne pogreške. Na taj način zaštićeni su svi korisnici ove usluge. Uz Hrvatsku, u EU vrlo slično funkcionira Belgija i Nizozemska, gdje se također skupljaju podaci o kilometrima, što olakšava kupnju rabljenog vozila iz tih zemalja. Da, apsolutno sve crno na bijelo. Od 2006. do 2019. godine. Ovaj automobil je nekad imao 109, a danas ima 181.000 km i ono što je jako važno, njegova krivulja ide uzlaznim tokom. To znači da je kilometraža u potpunosti čista. Sad mogu razmisliti o kupnji. To može čak i nije loše. Kupnja polovnog automobila s istinitom kilometražom jamči ispravnost i sigurnost na cesti. Jer ispravno je sigurno.